Nakon posljednje utrke i ukupnog slavlja vozači Župe Dubrovačke pripremaju se, kako nam ističu, za potvrdu odličnih plasmana. Pokušat će, kako dodaje predsjednik kluba, u Sloveniji do prvog mjesta, ali uvijek postoji oprez. Kako ističe, dosta je hrvatskih, ali i dubrovačkih klubova u zaletu. Prvo je pohvalio svoje vozače na zadnjoj utrci gdje smo uspjeli doći do prvoga mjesta. Sada idemo u sličnom sastavu sa 5 vozača, očekujemo samo najbolje rezultate. U oči 7. utrke Župa Dubrovačka trenutačno ima 337 osvojenih bodova. U sljedećem protivniku za nas, drugom je Flavit Kolman, bježimo 42 boda. Iza njih je Dubrovnik Racing, Splitski autoklub, oni su, sva tri kluba su 10 bodova, samo za nama kasne tih 40 bodova. Nadamo se držati do kraja, trebalo biti rutinski, ali nikad se ne zna, ovo je sport u kojemu do zadnje utrke se ne zna što će se dogoditi. Oprez je u župskom klubu, međutim, kako Barović dodaje, svi se nadaju kako će osvojiti pokal ukupnog prvaka. Ovo je, znači, 7. utrka od 9. utrka, sada se vozi, znači, prvenstvo Europe u Ilirskoj Bistrici u Sloveniji. Među tom elitom se nalazi i prvenstvo Hrvatske, Slovenije i Austrije. Ostaje još iza tega ista takva utrka u našem Buzetu i zadnja trka u Dubrovniku. Kao što sam rekao, maksimalni broj je 60 bodova koji se skupljaju. Lako ih je izgubiti, a teško ih je dobiti. Zanimljivosti u Sloveniji neće nedostajati. Pa gledajte, prva stvar, to je Europsko prvenstvo gdje ima preko 200 natjecatelja, hrvatskih vozača ima oko 50-ak plus neko povijesno prvenstvo. Svi su u najjačem sastavu, osim Konavala, vidim da njih nema na listi prijava, ne znam što se dogodilo, mislim da je Ivan čak dobio dijete gdje mu čestitamo. Pa borba će sigurno biti kao i do sad, znači klubsko prvenstvo sigurno je napeto, kao i pojedinačno prvenstvo, 6 prvaka i generalni poredak je neizvjestan do samoga kraja. Župa Dubrovačka je u do sada održanih 6 utrka 4 puta osvojila maksimalnih 60 bodova. Hoće li uspjeti u Sloveniji ili će netko od ostalih klubova ovaj put odnijeti pobjedu, doznat će se vrlo brzo.